Dnevna nebeska mana. 5. svibnja. Ako pak duhom usmrćujete dijela tijela, živjet ćete. Rimljanima 8, redak 13. Komentar. Uvjeti po kojima možemo nastaviti naš odnos sa Gospodinom i našu nadu da ćemo imati udjela u slavama prvog uskrsnuća, jasno podrazumijevaju usmrćivanje dijela tijela, ograničavanje tjelesnih sklonosti, ubijajući ih, razapinjući ih, koristeći ih za službu Gospodinu i njegovoj stvari. O takvom umrtvljivanju dijela tijela, takvoj bitci protiv slabosti tijela, apostol na drugim mjestima govori kao o ratovanju, kad nam kaže da tijelo ratuje protiv duha i duh pak protiv tijela, jer to dvoje je suprotno, i biti će protivnici do kraja života. Iako je duh bio spreman, i ako se s najboljima od svojih sposobnosti borio protiv slabosti tijela, Gospodin će računati njegovu pobjedu potpunom zaslugom otkupitelja. Ponovno čitamo tekst. Ako pak duhom usmrćujete dijela tijela, živjet ćete. Rimljanima 8, redak 13.